Pri montaži guvernala na romobil Flair i Flair X, prva stvar, provjerite ovu gumicu da vam je na mjestu. Sljedeća stvar, ovaj deblji bužir, prvo njega ugurate unutra. Nakon toga, sljedeća stvar koja ide, znači ostatak žice, ne gurate ništa u guvernal, nego cijeli ostatak žice moramo ugurati u stup volana. To pažljivo radite jednom rukom. Kada ste došli pri kraj, kao što sam ja sad pri kraju, najbitnija stvar, gledajte da vam se rupa na stupu upravljača i rupa na samom guvernalu apsolutno ravno poklapaju. Ne smije biti nagiba naprijed ili nazad, jer pri stezanju šarafa koji će doći naknadno možete oštetiti ožičenje samog uređaja. Znači kada smo na samom kraju, pažljivo provjeravamo, još prije samog stiskanja provjerimo još jednom da li nam je ova gumica koja je bila stavljena na sami upravljač, da li je dalje na svom mjestu i stavljamo apsolutno ravno rupu na rupu. Sljedeći korak kada ste sve namjestili je uzeti dio koji dolazi ovdje, uzeti ovu zaštitu od sunca i namjestiti na sljedeći način. Redoslijed kojim to radimo. Uzimate podlošku, šaraf ide kroz podlošku, nakon toga ide ova zaštita od sunca i gumica ide zadnja na šaraf, te sve namještamo i ušarafljujemo. Kada ste postavili prvi šaraf, lagano, nježno ga ušarafljujete, ne idete do kraja, stavljate sva 4 šarafa i kao recimo gumu na auto montirate dijagonalno same šarafe i postepeno zatežete. Ne idete sa jednim do kraja pa sa sljedećim, pazite na navoj i pazite da vam nagib volana ostaje ono što smo rekli u samom startu je rupa na rupu, da ne bi došlo do oštećenja. Kada ste gotovi, pravilno složen romobil je kada je guvernal gotovo vertikalno prema gore, znači nema nikakvog napora na žice, a također ako vam i dalje, ako ste viši i trebate nekakve modifikacije, ne mijenjate kut handlebara, nego otpustite kočnicu, otpustite gas i namještate nagib samog tih dijelova kako bi vama bilo ugodnije pri vožnji.